Naravno, trebam se u startu ograditi, jer nisam nekom kritičar, ne bavim se umjetnošću. Sa umjetnošću imam veze u dijelu bavljenja estetikom kao filozofskom disciplinom. Kao šlagvort za ovo govorenje, ja ću ovdje iskoristiti jednu životnu sliku koja je stara 40 godina. Ona se odvijala u elektrotehničkoj školi Nikola Tesla, tamo gdje je prije 40 godina likovno predavao profesor Šefer. Netipičan profesor, a svi netipični profesori bivaju dragi učenicima, jednako kao i moj učitelj filozofije, profesor Škuljević, pokojni, koji mi je u istoj školi predavao tada marksizam, a to je jedna filozofska vizura društva. Prenijet ću dakle tu sliku. Imali smo zadatak od profesora Šetke da po slobodnom izboru nešto naslikamo. Ja i moj kolega kroz mene. Moja slika otprilike je gledala ovako, poznato. Kuća, čovjek, rijeka, sunce. Neinventivno, tako. A moj kolega pored mene naslikao je čovjeka se sa dugačkim krilima koji leti. Ja se gledam i čudim se, ne odgovara stvarnosti. Kad je došao profesor Šetka, nije bio zadovoljan mojim radom, bio oduševljen radom kolege. Nisam tada znao zašto. Istina, dok sam studirao filozofiju, shvatio sam u kojoj mjeri mašta jest bitna. Ona je zapravo, po mom mišljenju, u središtu, poijezi se odnosno stvaralaštvu. Shvatio sam tada. To je prostor, to je dimenzija, stvaralaštvo, generalno poijezi, koji se kao horizont itekako slabo razumijeva i tretira u današnjem društvu. Jer mi živimo u vrijeme kada je umjetnost, jednako kao i filozofija, dugo na zlu glasu. Iz tih razloga svakako trebamo stanovati u našem. Trebamo živjeti u toj vlastitosti. I ja vas u tom smislu pozivam da živite u vlastitosti, da cijenite to što jeste mašta, jer ako izgubimo maštu, onda nismo. U tom kontekstu, a citirajući na samom kraju jednu sjajnu misao Friedricha Nietzschea, umjetnost i samo umjetnost, imamo umjetnost da ne bismo umrli od istine, time otvaram večerašnju listu. Hvala lijepo. Poslije ovoga što smo do sada vidjeli i čuli, ove zvuka i riječi, stavljen sam pred ozbiljnu dilemu šta reći. Vjerujem da je svako od vas na svoj način doživio večerašnji ovaj susret. Miroslav Šetka, posle završene srednje medicinske škole,
nije upisao medicinski fakultet. Otišao je na Akademiju likovnih umjetnosti i tu je počeo svoje prve iskorake u svom likovnom životu. Kad bi birao iz naslova ove izložbe Putevi iz stranputice, ja bih izabrao stranputice ovih mladih, kreativnih ljudi iza mene i stranputice Miroslava Šetke. Da čujem one stare basne, da mlijeko plave bajke stasne, da više ne znam sebe sama, ni biva vola u pamet.